Mještani općine Okučani proslavili su svoj dan. Obilježavanje blagdana zaštitnika Svetog Vida mučenika i dana općine započelo je svečanom sjednicom općinskog vijeća na kojoj je predstavljen rad općine. Jedno ono osnovno pitanje koje jeste da ljudi mogu na našem području živjeti u plodova svoga rada. Ja mogu slobodno reći da u posljednje vrijeme imamo znatan broj poduzetnika koji su otvorili svoje obrte. Imamo Pepe Orahović, SPP Ribnjaci u Okučama koji su otvorili svoje pogone. Imamo Kamen Sun koji jako lijepo radi, koji ima najkvalitetniji kamen na koji se rade pruge u Republici Hrvatskoj i to se sve vezuju ostali poduzetnici. Ja ne kažem da je to dovoljno, ali da ćemo maksimalno raditi da bi našu usposobili industrijsku zonu i napravili komunalnu infrastrukturu, na tome radimo. Nagrade su primili oni koji su se u svojoj zajednici posebno zalagali. Ove su godine priznanja dobili Brankica Korač, Slavko Krištić i Ivan Jakšić. Mi želimo korak naprijed, mi želimo da se općina Okuća ne spominje samo 1. svibnja, već da se spominje svaki dan, mi na tome radimo. Hvala i gostima koji su danas bili ovdje nazočni i mi idemo korak naprijed. Imamo prošle godine 2000 djece koja su nam došla u Okučane, mi nemamo pravu spomen sobu. Po vojnoj rasu operaciji Bljesak mi na tome radimo i smatramo da će to biti jedan turistički segment koji bi mogao povezati Okučane, Lipik, Pakrac, pa slobodno možemo reći i Staru Gradišku gdje je bilo stradanje puno Hrvata. Događaj je kao predstavnik predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića, ali i kao predsjednik Županijske skupštine nazočio Pero Ćosić. Općina Okučani su zaista općina koja se brzo razvija, to možete vidjeti kad dođete ovdje. Oni imaju, nažalost, jedan pečat iz Domovinskog rata, stradanje iz Domovinskog rata, ali mislim da to oni uspješno, da kažem, uspješno nose i evo i sa svim, da kažem, stanovnicima koji su došli ovdje u Okučane i sa domaćima, tako da su stvorili jednu dobru sredinu za razvoj. Ide i gospodarstvo. Uz gospodarstvo, kaže, ovdje se razvija i promet, infrastruktura, školstvo i znanost, što je prepoznato i izvan granica općine Okučani. Kao što sam rekao ovdje, da možemo razmišljati o tome da možda u idućem mandatu radimo na tome da možda Okučani idu prema gradu. Evo, naravno, ja još vidim jednu općinu u našoj županiji koja bi to mogla svakako raditi, to je općina Orjevac koja ima zaista razvijeno gospodarstvo. I da naša županija ne ostane samo na dva grada, već da možda u neko dogledno vrijeme imamo i barem još jedan ili eventualno dva grada. Izaslanika su poslali iz Ministarstva hrvatskih branitelja, odašiljući poruku razumijevanja i potpore. Ministarstvo hrvatskih branitelja stvarno se trudi pomoći svima koji su u potrebi. Sad to, da li to bio hrvatski branitelj ili branitelj HVO-a koji su doselili i izbjegli iz Bosne i Hercegovine, to nas ne interesira, nego jednostavno to je naša obveza. Ja? Iako su teška vremena u prošlosti ove općine, sada se ističe ipak treba okrenuti prema budućnosti. Znam često govoriti, ako nemamo djece, ako nemamo ono ko će nas naslijediti, ko će živjeti u Hrvatsku, rata nije ni trebalo biti. Trebalo se sve pregovorima riješiti. Bilo bi jednostavnije, manje žrtava za sve i više svih. Ovako, ono što je bitno, a to je, vi ste svi mladi, pa još uvijek, ono što je najbitnije i najveće bogatstvo su djeca. A njima trebamo ostaviti Hrvatsku onako kako smo je mi željeli, branitelji. Nakon svečane sjednice uslijedilo je i polaganje vijenaca za sve poginule hrvatske branitelje. Upravo se pogledom u budućnost i vrijednostima suživota vode kako mještani, tako i uprava općine Okučani. Mi imamo jednu malu, jaku, stabilnu općinu bez kredita, bez dugovanja i možemo gledati velikim pogledom unaprijed. Što je najbitnije? Najbitnije su naša djeca, naša mladež i mi maksimalno radimo na tome. Kako smo već rekli, radi se o povratku naših ljudi koji su bili nekoliko godina izvan Republike Hrvatske i općine Okučani. Moram napomenuti da naši ljudi nisu prodavali stambene objekte, dakle da se oni vraćaju u svoje kući.